Poštovani gledatelji, dobar vam dan iz centra Zagreba, iz Gajeve ulice, ispred kafića Charlie. Najtužniji i najtiši to kafić jutros u centru Zagreba, mjesto je to gdje je trener svih trenera Miroslav Ćiro Vlažević, koji je jutros preminuo nakon borbe sa teškom bolešću, dolazi je svakodnevno. Čire su u Charlie upoznavali svi stalni gosti, a jutro se u ovom tihom kafiću opraštaju od trenera uz ono što je on najčešće ovdje dolazi i pio. Rekla mi je konobarica iznutra, bio to čaj od kamilice, često i espresso sa cedevitom, a osim toga trener svih trenera, pričala mi je konobarica, znao bi doći ovdje i reći mala zbroj sve račune, nemoj slučajno da bi itko išta platio i počastio cijeli kafić. Prolaznici koji ovdje nailaze zastaju pred ovim mjestom. Neka od njih iznenadila i šokirala vijest, nisu tek sad su saznali vidjevši ovdje Lampion uz njegovu fotografiju i dres Dinama kojeg je 82. onoj legendarnoj generaciji doveo do naslova prvaka. Prazna je, kažem, jutros i tiha terasa, kako smo jutros doznali tužnu vijest nakon duge borbe sa rakom i nakon što me u posljednje vrijeme se situacija pogoršala. Miroslav Ćiro Vlažević preminuo je dan prije svog 88. rođendana. Jedna od prolaznica, odnosno brojne prolaznice ovdje jutro su zaista hladnom centru Zagreba, prepričavali su nam anegdote iz svog poznavanja sa Ćirom, jer svatko koji je kročio jednom zagrebačkom špicom, velika vjerojatnost da je vidio i upoznao trenera svih trenera, koji je bio, kako nam se svi danas prisjećaju, vrlo pristupačan, sa svakim je znao pa razgovarati. Gospođa nam jedna rekla, svakom je čak znao dati i dijeliti novce, znači sve bi počastio, pa čak i cijeli kafić. To je bio Miroslav Ćiro Vlažević, kojeg se danas prisjećaju ne samo u Hrvatskoj, već i u cijeloj regiji, cijelom sportskom i nogometnom svijetu. Na pitanje ovdje u centru Zagreba, po čemu ćete ga pamtiti, svi, ali svi sugovornici odreda govorili su vedar duh i ti nekakvi maniri, način na koji se zna uvijek zafrkavati. Sreli smo ovdje i razgovarali smo i sa Dubrovkom Šimencom, legendarnim vaterpolistom i s Ćirinim prijateljem, što nam je rekao i podijelio. Možete vidjeti i na našim mrežama i na portalu, bio je isto tako vrlo emotivan i svi su rekli, ako su znali da je stanje trenera svih trenera u posljednje vrijeme prilično pogoršano, jednako tako nadali su se i vjerovali da će on tu bitku, kao i brojne koje je kao trener na nogometnom polju dobio, pobijediti. Posljednjih mjesec dana stanje Ćire Blaževića pogoršalo se, rekla mi je to i ovdje konobarica, kaže, prestao je i dolaziti redovno na kave, bolest je krenula uzimati sve više danka. Jedno od posljednjih pojavljivanja u javnosti zabilježio je i Pixelov fotoreporter Sanjin Strukić, koji je Ćiru zatekao sa najmlađim sinom Miroslavom u šetnji centrom Zagreba u vidno lošijem stanju.
trener svih trenera, napustio nas je jutros, no zasigurno je da će ono što je ostavio i hrvatskom sportu i narodu ostati živjeti. Evo, toliko za sada iz hladnog, sivog, ali tužnog centra Zagreba ovog prijepodneva.